Adherencija je razina pacijentova pridržavanja dogovora s liječnikom o propisanoj medikaciji te predstavlja značajan problem za zdravstveni sustav uzrokujući smanjenu učinkovitost lijeka i povećane troškove liječenja u raznim medicinskim specijalnostima. Broj pacijenata koji uzimaju oralnu antineoplastičnu terapiju u svijetu se povećava s obzirom da oralna terapija ima bržu, lakšu i jednostavniju primjenu te zahtijeva manje posjeta bolnici, pa je stoga bolesnici preferiraju. Međutim, oralna antineoplastična terapija zahtijeva od samih bolesnika pravilnu primjenu lijeka. Treba imati u vidu da starije osobe koje češće obolijevaju od malignih bolesti imaju i druge komorbiditete za koje također uzimaju lijekove što može imati negativan utjecaj na adherenciju. Stoga je iznimno bitno povećati adherenciju bolesnika kako bi se ostvario optimalan učinak farmakoterapijske intervencije na bolesnika i ostvarili zadani ciljevi liječenja.